Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav. Na početku smo emisije Konsenzus. Moj današnji gost je gospodin Denis Ivanović, gradonačelnik Kaštela. Dobar dan, gospodine Ivanoviću, dobro mi došli. Dobar dan i pozdrav svim vašim gledateljima. Evo, nešto ste se puno dali u komunalu. U ovaj mandat obilježen je brojnim komunalnim zahvatom. Što je sad prioritet? Gledajte, imamo puno komunalnih problema. Mi smo relativno mlad grad. Praktički ovaj grad... Puno mjesta, starih mjesta, mladi tako, grad. Ja? Tako je, gledajte, mi kao grad postojimo možda evo, nepuni 30 godina. Praktički smo prije bili, mogli bi reći, nekako ovaj, predgrađe Splita. Veliki broj ljudi se doselio u zadnjih 15 do 20 godina u Kaštela i normalno ovaj, sad to sve treba infrastrukturno ovaj, pokriti. Ono što je najveći problem, o čemu ja najviše pričam, je upravo, evo, jedan dio vodoopskrbe, dakle, gore poviše magistrale, poviše državne ceste D8, gdje smo jednim dijelom riješili, a čeka nas sad drugi dio kroz ove projekte aglomeracije. To je vezano sa vodovodom i kanalizacijom. Tako je. A drugo je kanalizacija. Dakle, mogu reći da možda nekih 30-35% građana je spomenuo na novu ovaj, kanalizacijsku mrežu. A što je sa onih 65%? A to je ovo sada što bi trebalo krenuti, dakle, koliko imam informaciju iz vodovoda, natječaj je zaključen, otvorene su prijave i mislim da evo, tu je negdje ovaj, ovih dana odabir izvođača i koliko imam informaciju, kroz četvrti mjesec, dakle kroz travanj će krenuti radovi i tu nas čeka tih 65% koje ste spomenuli i rok je završetak kraj 2023. Evo ja se duboko nadam da će se to više manje u rokovima ispuniti i da će onda 99% građana grada Kaštela biti spojeni na kanalizacijski sustav. Ne bi valjalo da je drugačije, ali imate problema i sa cestama, onaj ulaz iz Solina. Pa dobro, kako je tu sad trenutačna situacija? Mi smo, dakle, ako pričamo ovaj, dole od cesti doktora Franje Tuđmana, staroj cesti, završili ovaj dio koji je granica sa Svetim Kajom. Sada nam ide druga faza od MZT pa prema ambulanti u Kaštelskoj Čurci. Još nam je ta dionica ostala. Ona će se vjerovatno početi raditi u kraj ljeta ove godine i vjerujem kroz nekih 6 mjeseci, odnosno dakle tamo negdje do proljeća 2021. godine da će i ta priča biti završena i onda smo iskompletirali kompletno Tuđmanovu cestu. U međuvremenu smo južni dio nogostupa koji nije postojao, evo konkretno u Kaštel Gomilici završili. Ostaje nam još jedan manji dio u Kaštel Lukšiću i Kaštel Kambelovcu gdje se priprema dokumentacija, rješavaju imovinsko-pravni odnosi. Tako da smo mi svoj dio riješili. Ostatak Tuđmanove ceste od Škabrinske ulice do Zračne luke je u nadležnosti Hrvatskih cesta. Koliko imam informaciju, predali su u grad projekt za građevinsku dozvolu, tako da vjerujem da će i oni uskoro početi graditi taj dio. Neće tu biti trvenja na relaciji Hrvatske ceste, lokalna samouprava? A neće, gledajte, oni su vlasnici toga dijela. Znači, prema nekakvom zakonu gdje se nalazi zračna luka, cesta je u ingerenciji Hrvatskih cesta. Evo, mi u biti jedva čekamo i da pače, bit ćemo ju pripomoći da se i taj dio završi. A što je sa uređenjem obale? Uređenje obale evo, traje stalno. Dakle, obala je, mogu reći, duga skoro 20 km, možda jedna od najdužih obala na Jadranu. Ali to vam je najvredniji resurs, ja? Pa je, samo evo, normalno to trebamo sve napraviti. Obalu radimo nekako fazu po fazu. Prošle godine smo uredili plažu Glavica u Kaštel Lukšiću. Prije nekoliko dana u suradnji sa Lučkom upravom Splitsko-dalmatinske županije su započeli radovi na luci Kaštel Stari. Dakle, radi se o većinski sportskoj lučici koja će biti u biti ovaj, na korištenje građanima. Jedan manji dio će biti u komercijalnom dijelu. Projektiramo trenutno i produžetak rive u Kaštelu Novome. Tu ćemo doista dobiti jednu novu preljepu rivu sa šetnicom, biciklističkom stazom, rivom, mogu reći i neka, jednim trgom, zelenilom. Doista nešto... Evo, što kad bi to trebalo biti realizirano? Pa ja se nadam, mi trenutno radimo na glavnome projektu. Malo smo imali problema sa konzervatorima, normalno moramo poštovati njih i imali su neke primjedbe, pa smo imali ispravke u idejnom projektu, sad smo se usuglasili, trenutno u izradi glavni projekt, ja se nadam da bi mogli
do godine u treći, četvrti mjesec krenuti sa radovima. Spomenuli ste riječ konzervatori. Kulturna baština na području Kaštela je doista dobra. Išli ste u obnovu nekakvih dvoraca, kula. Kakva je trenutačna situacija? Što vam je u planovima? Imamo doista, mogu reći, bogatu povijest u Kaštelima, tih naših 7 kula, 7 dvoraca. Sve na sedam. Radimo dosta na tome. Dakle, prije svega, prije dugi niz godina je obnovljen dvorac Vituri, koji danas služi kao muzej grada Kaštela. Ali i centar nekakvih događanja kulturnih. Jasno. Dole se stalno nešto događa. Ali radimo i na ostalim kulama. Evo, prije nekoliko dana je završena Opatička kuća koja se nalazi unutar utvrde Kaštilac. Sama kula Kaštilac je također prije 2 godine obnova s vanjske strane završena, a smo bili ušli u jedan veliki projekt, takozvani Perpetum baštine, gdje smo dobili iz evropskih projekata 4,5 milijuna kuna za izradu sve dokumentacije za ostale kule. Dakle, još jedan dio dvorca Vituri, kule Kaštilac, kule Kambi skupa sa Uljarom, gore na Birnju gdje je crkvica Svetog Ivana i jedan, mogu reći, multimedijalni centar na samoj Malačkoj. Ta je dokumentacija završena i evo, nadamo se da bi se ovih dana otvorio natječaj na fondovima za upravo za radove. Tako da ja se nadam da ćemo i taj projekt koji na kraju iznosi vrijednost radova 60 milijuna kuna, da ćemo i do toga doći i to isto realizirati. Odakle ti 60 milijuna kuna? Kako dolazite do novaca iz fondova Europske unije? Da, to je dakle iz fondova Europske unije. Je li to znači da imate kvalitetne kadrove za pripremu dokumentacije? Pa evo, ja vjerujem da imamo, s obzirom da smo i ovu prvu fazu za dokumentaciju dobili iz fondova 4,5 milijuna kuna i evo... Je li se može više namaknuti sredstava? Stalno čujemo tu priču da nedovoljno dobivamo sredstva i da nemamo pripremljene projekte, odnosno dokumentacije. Pa, mislim da je veći problem nepripremljena dokumentacija. Dakle, sve je stvar što naši pregovarački timovi izogovaraju. Recimo, nama bi sigurno sad bilo dobro u ovome novom proračunskom razdoblju 2021-2025. da upravo bude obala, jer evo, imamo dosta dokumentacije. S druge strane, mi smo jedno od ugroženijih mjesta kad je pitanje plavljenje. Već imamo jednu studiju izrađenu za zaštitu od plavljenja i mi smo u Ministarstvu regionalnog razvoja već pregovarali na tu temu i ja vjerujem da će to ići u dobrom smjeru i da će to biti u ovom idućem proračunskom razdoblju i stavljeno da se možemo iz toga financirati. Dakle, sve ovo stvar je dobre komunikacije, dakle, između naših pregovaračkih timova, samih gradova, općina, županija i u konačnici gdje znamo, gdje imamo nekakvi signal da bi se mogla ta lova osigurati iz europskih fondova, onda treba raditi na toj dokumentaciji i onda kad se objavi... Jeste vi osobno zadovoljni kako to ide u Kaštelima? Pa jesam, uglavnom jesam. Bit ću iskren, volio bi da je toga više, ali evo, ovo što smo do sada odradili, mogu reći sigurno nekih 10 projekata manje ili više vrijednosti smo mi ipak iz europskih fondova izvukli. Evo, spomenuli smo vodovod, odnosno vodoopskrbu, kanalizaciju, ceste, kulturnu baštinu, ali zapravo ono što je interesantno u zadnje vrijeme, vi ste drugi grad po prirastu u Hrvatskoj i po naseljavanju. Pa da, evo, to sam možda i na početku... Mlade obitelji je. Često dolaze, često žele živjeti. Je li još uvijek situacija takva da je metar kvadratni stambenog prostora puno jeftiniji nego primjerice u Splitu? Pa sigurno da je jeftinije nego u Splitu, ali mislim da i u Kaštelima postalo to dosta skuplje nego li prije možda 10 godina, ali... Da, cijene nekretnina su ono, na kakvom izlaznom trendu. Jasno, gledajte, na obali one uvijek rastu. Jasna stvar, ali još uvijek je povoljnije nego u Splitu i sigurno da smo možda i iz toga razloga odabir mladim obiteljima koje evo, dolaze dole isključivo graditi kuće, pojedinci normalno kupe stanove, još uvijek u nas prevladava više obiteljskih kuća, još uvijek mi
imamo, ajmo reći, neku mirniju sredinu u Kaštelima, nego li recimo u Splitu koji je normalno veliki grad i dosta ima stambenih grada i dosta onako ima šušura gužve. Više manje danas svi mi tražimo neki mir. Svi smo dosta u obavezama, stresovima, u poslovima i tako da mislim da su to razlozi odabira mladih obitelji da dolaze u Kaštela i normalno ja sam time ponosan. I s druge strane normalno evo i mi upravo mladim obiteljima kroz razno razne mjere dajemo poticaje i kroz nekakve porodiljne naknade i evo trudimo se više manje u svakom kvartu stvoriti što više dječjih igrališta, mogu reći da ih sigurno... Koliko imate dječjih vrtića? Vrtića mi imamo šta gradskih, šta privatnih, šta se tiče objekata kao objekata, sigurno nekih 20-ak, ali imamo u vrtićima skoro 2000 djece. Je li to malo? Nije to malo. Ne, mislim, je li malo vrtića? Pa evo, uspjeli smo uz privatne. Bili ih trebalo još s obzirom na takav prijel. Ma uvijek treba, hvala Bogu, evo, dica se rađaju i normalno da radimo i na proširenjima vrtića. Kažem, s druge strane imamo tu i dva privatna vrtića koji... Ili sufinancirate? Jesmo, dakle, ista je cijena i u gradskom i u privatnom vrtiću. Dakle, evo, roditelj... Split je evo to sad učinio. Vi ste vjerojatno prije... Davno, ima, mislim da je to još bilo u prethodnom mandatu, ma čak sada i kako je, evo, normalno sve poskupljuje, tako je i standard u vrtićima poskupljen, nismo tili to na teret roditelja, nego smo na teret proračuna. Dakle, mi za vrtiće godišnje, šta privatni, šta gradske, izvajamo 30 miliona kuna iz proračuna. A koliki vam je proračun? Proračun je sada nešto manji od 200 miliona kuna. Evo, on se u neke zadnje 2-3 godine izmjenom onih poreza povećao. Prije je bio možda 100-110 miliona, ali evo, u zadnje 2-3 godine ono galopirajuće raste taj proračun i... Što je dobro? Što je dobro, naravno. Evo, puno više projekata za to da nas imamo i puno više toga pripremamo. Je li imate mjeru stipendiranja učenika i studenata? Imamo. Dakle, svake godine mi stipendiramo učenike i studente. Nešto više od 120 stipendija smo podijelili evo upravo početkom ove godine. I to radimo normalno. Ukupno, učeničkih i studentskih? Pa više studentskih, mogu reći da je nekih 80-ak studentskih, 40-ak, 40 i nešto je učeničkih. I evo, kažem, i to je isto jedna mjera koju dugi niz godina normalno dajemo našima studentima i učenicima. Imate li nekakvu povratnu informaciju, hoće li se ti ljudi čije školovanje sufinancirate vratiti u Kaštela? Pa ja se nadam, evo što ja poznam nešto studenata, recimo mnogi su išli u Zadar i Zagreb, veći broj se vratio nazad u Kaštela nego li što su ostali gore. Neki su eto dobili neki dobar posao pa su ostali recimo u Zagrebu, ali većina mogu reći da su se vratili u Kaštela i mogu reći da ih je veći dio i uspio pronaći posao. Ima uvijek normalno jedan dio koji evo ne uspijeva, uvijek je normalno gužva na tržištu, ali vjerujem da svaki dobar student na kraju priče će pronaći dobar posao. Je li ima mjesta za poduzetnike? Ima, naravno. Mi imamo veliki broj poduzetnika i doista sam evo, poduzetnici i obrtnici na području grada Kaštela. Imamo dobru suradnju sa njima. Također, s druge strane, evo i grad je od prošle godine uveo isto jednu mjeru potpomaganja tim obrtnicima, poduzetnicima, tako da smo prošle godine po prvi puta podijelili pola milijuna kuna na njih 16-17 koji se prijavili na taj projekt za bespovratna sredstva. Moramo i mi njima pomoći. Ipak oni su ti koji najviše pune gradski proračun i evo, to je bilo nešto čime im uzvraćamo. S druge strane, evo, ono što mi dosta njegujemo je upravo kaštelansko vino, takozvani crljenak. Imamo i dobar broj poljoprivrednika, upravo evo, dosta su na maslinarstvu i vinogradarstvu bazirani, tako da ćemo ove godine također i za njih, evo ja se nadam da će do kraja veljače biti raspisan natječaj i za obrtnike, poduzetnike, također i za poljoprivrednike, njima isto također planiramo potpomoći sa
pola milijuna kuna bespovratnih sredstava. To ono je spoj zelene i plave Hrvatske. Tako je, modre. Tako je. Ali dobro, vi imate jednu firmu koja se tako zove. A je, pa nije slučajno dobila taj naziv. Upravo što kažete, imamo vamo lipe zelene padine Kozjaka, a imamo tako lipo plavo more. I eto, vjerojatno i tako i nastalo ime prije možda 10 godina. Je osnovana ta firma, ali je bila u stanju mirovanja. Ali evo, uzeli smo stvar u svoje ruke. Zašto u stanju mirovanja? Pa zato što, evo, što se tiče same naplate parkinga, ono se provodilo kroz komunalni pogon, a što se tiče prikupljanja otpada, to je radila Splitska čistoća. Pa evo, imamo sada mlađu, svježiju ekipu i usudili smo se krenuti sami u to sve i za sada to ide jako dobro. Nema otpora, nema prijepora. Pa nema prijepora, gledajte, ono, uvijek imamo neke nakon malo nesavjesne građane, a ne mora znači ni da su uvijek naši građani, nego možda neko u prolazu, pa nam po magistrali iskrcaju koje kakvo smeće. Toga je bilo, a hvala Bogu, toga je sve manje. Ono što tvrtka Zeleno i Modro radi je da upravo sada dijeli spremnike. Mi smo ono prije po kvartovima imali one velike kontejnere. I već evo, u onim dijelovima grada gdje su ti spremnici podijeljeni, kao mogu reći kućni spremnici, već je to puno urednije i već je manje smeća i koliko imam povratnu informaciju, građani su zadovoljni time. I normalno, konačni cilj je što više odvajamo, to nam je manja cijena. I upravo na taj model idemo. Imate reciklažno dvorište? Je, reciklažno dvorište je prije više od godinu dana napravljeno, a opremljeno je evo nedavno i ono je otvoreno prije možda 3 mjeseca. Pa evo, pomalo se građani uče i na to reciklažno dvorište, pomalo dovoze taj glomazniji otpad gore. Sigurno da smo dužni, s obzirom na površinu Kaštela, otvoriti još jedno i ja se nadam da ćemo i to uskoro vrijeme napraviti. Što mislite, hoćemo li se osvijestiti, hoćemo li početi taj otpad stvarno odvajati i odlagati tamo gdje mu je mjesto? Pa ja mislim, jesmo li došli do neke granice? Dolazimo. Pomalo dolazimo. Ono što sam primijetio da svi gradovi, a tako i grad Kaštela rade, upravo nekako osnovno učenje o tome smeću se radi kroz vrtiće. Djeca su ti koji najbolje uče i koji će nas najviše upozoravati. I tako da mislim da je to dobro napravljeno i da će upravo oni biti naš i primjer i ukor ako se ne budemo tako ponašali, jer kažemo uvijek na mladima svijet ostaje, tako da vjerujem ne okroz. A se često ne ponašamo tako. A dobro, mi malo stariji nismo, ali evo, gledajte, kao vas mladi ukore nije vam sve jedno, tako da mislim da je dobro da kroz taj dio tako radimo. Evo, spomenuli ste to vaše vino Crljenak, ali nije to samo ono što možemo gostima ponuditi. Turizam se razvija na cijeloj obali, u Kaštelima isto pojačanom intenzitetom. Što radite na brendiranju Kaštela? Pa evo, dakle, prije, kad se tiče turizma u Kaštelima, dakle, evo, prije svega, osim što brendiramo Kaštela kroz Kaštelanski Crljenak i kroz priču o Miljenku i Dobrili, to smo dosta Što je sa hotelima i privatnim smještajem? Pa u biti, u nas u Kaštelima najviše prevladava privatni smještaj. Ima nešto manjih obiteljskih hotela, možda 6-7, to su nešto manji kapaciteti. I mogu reći da kroz ovaj privatni smještaj mi svake godine imamo porast u posjeti turista. Recimo 2019. godinu smo završili 10% u plusu. 2018. smo, ne znam, čini mi se 15-20%, 2017. je bio ono 35%, jel'i? Ali evo, u biti hoću reći, konstantno rastemo što se tiče turizma i evo, kao što smo spomenuli, imamo doista bogatu obalu, imamo to divno more koje, evo, moram priznat, nekad se i dogodi tih ilegalnih ispusta fekalija, pa nam to pošalje jednu ružnu sliku u javnost, ali zato upravo i radimo sve one projekte. I evo, to su te stvari kojima doista brendiramo, kroz koje brendiramo Kaštela i sigurno imamo svake godine sve veći posjet turista. Ono što je, mogu reći, bolna točka svih Kaštelana i mene samog je taj naš hotel Palas koji evo dugo godina stoji na mjestu. To već desetljećima. Ma nažalost je, evo sigurno, 15 godina sigurno, ako ne i više. Dolazili su potencijalni investitori i kod mene, koliko znam. U čemu je zapravo problem? A vrlo vjerovatno i u cijene. Gledajte, prije se tražilo malo veća izgrađenost,
hotelskog kapaciteta i mi smo to kroz naše planove omogućili. Dakle, ta je zapreka skinuta, vrlo vjerovatno cijena. Koliko imam informaciju, razgovarao sam sa stečajnim upraviteljem, pošto je palac u stečaju. Prvi krug nije se niko prijavio, ne znam, drugi krug je tu negdje. Čekaju za jednu kunu. Moguće je sve, ali evo, ja se duboko nadam, baš ću morati opet malo se sastati sa stečajnim i vidjeti u kojoj smo fazi i to je doista, moram priznati, trn u oku svih Kaštelana. Ima jedna dobra vijest, Zeničko odmaralište, to je neposredno blizu blizu hotela Palas, evo, tu smo dobili kupca, to je evo, jedan hotelijer ovdje upravo s područja Splita, koji, koliko ima informaciju, će brzo početi graditi hotel. Tu će opet biti jedan solidan hotel sa 100 soba, što je nešto novo u Kaštelima. I... Da, jer vi hotelskih kapaciteta baš. I nemamo, istina. A bojite li se možda apartmanizacije? Pa ne bojimo, gledajte, mi smo to već uredili kroz svoje prostorne planove, sve te moguće stvari su se možda nekad prije dogodile i tako da je više manje planovima i generalnim urbanističkim planom pokriveno i nema tu bojazni. Kažem, veliki naš broj građana imaju apartmane više manje u svojim kućama, imaju kuće sa po možda 2 ili 3 stana i normalno bave se još ovdje. Ali onda je najbolje ako tu žive i još brinu o gostima. Pa je, i većina je takva u Kaštelima. Pada mi na pamet Željezara, Jugovinil. Što je sa tim područjem, da ne kažem zemljištem, Kaštelanski staklenici? Evo, što se tiče Željezare, ona je u stečaju i tu još nije krenula niti prodaja, još se tu zbrajaju. Mislim, malo se sudara kad se prolazi kroz Kaštelan, malo se sudara ona njena ljepota i ovo vamo. Zapušteno, jadno i tužno. Jasno. Nažalost, što se tiče Željezare, mislim, teško mi išta unaprijed govoriti. U stečaju je, nema još niti najave kad će krenuti nekakva prodaja. Jel se išta radi tamo? Ne. Ne radi. Mislim da onda u jednom dijelu je ova tvrtka CIOS, mislim da oni rade po pitanju evo, neki vrsta otpada oni tamo zaprimaju. Što se tiče područja Jugovinila, to smo mi evo nedavno, kad smo imali izmjene GUP-a, ujedno je izrađen novi urbanistički plan i to je više manje turistička zona, to je privatno vlasništvo, dvojica su vlasnika. Pa evo, i neki dan je jedan od vlasnika bio kod nas, tako donio nekakve prijedloge. Ja se nadam da će se evo ta dva vlasnika uspjeti dogovoriti ko šta namjerava normalno sukladno urbanističkom planu i da će tu početi nešto događati. Kaštelanski staklenici. Kaštelanski staklenici. Oni su također u stečaju. Mislim da uskoro slijedi treći krug prodaje. Koliko ja imam informaciju, onaj južni dio ispod zračne luke, da planira upravo zračna luka kupiti. Ono i prema prostorno-planskoj dokumentaciji upravo i je predviđeno za nekakve potrebe zračne luke. Gore što se tiče onoga sjevernoga dijela, također znam da će i sada treći krug prodaje, pa čak postoji mogućnost da možda i grad otkupi taj dio i na taj način da se evo namire prije svega radnici, a grad možda da danas sutra tu stvara jednu novu radnu zonu. Puno smo toga nabrojili. Koji su prioriteti do konca ove godine? Pa evo, trenutno, dakle, luka Kaštel Stari neće biti gotova u ovoj godini, ona će biti tokom sljedeće godine, ali normalno trebamo doista upriti da se velik dio posla napravi u ovoj godini. Trenutno radimo na sanaciji Vile Nike, to je ona jedna naša lijepa zgrada koja je dugo stajala tako devastirana upravo ispod hotela Palas. Ona se trenutno renovira i vjerujem kraj ove godine, početak iduće, da će ona u potpunosti biti gotova. Nadalje, evo, već radimo dosta na spajanju kanalizacije i vode u određenim dijelovima Kaštela. To konstantno radimo, svake godine po nekoliko ulica spojimo. Nadamo se da će krenuti ovaj projekt aglomeracije.
također za vodu i kanalizaciju. Trenutno i širimo groblje u Kaštel Kambelovcu, gdje gradimo novih 150 grobnica. Da, vi imate priliv stanovništva, a nedostaje vam i grobnih mjesta. Jasno. A gledajte, mi imamo više manje, svako mjesto ima svoje groblje i evo, svako nekoliko godina normalno veći broj korisnika se pojavljuje i sukladno tome proširujemo groblja. I evo, kažem, kao što sam spomenio, dalje uređenje Tuđmanove ceste od Kaštel Sučurca pa vamo prema MZ-te, prema Solinu. Evo, to su ti neki možda, što sam uspio nabrojati, najbitniji projekti, ali ima još niz drugih projekata. Što još planirate do kraja mandata? Do kraja mandata? Pa evo, više manje, to su možda najveći cilje. Volio bi započeti rivu u Kaštel Novome, to mi doista, mogu reći, to mi je postao i san na neki način. I normalno da se što veći broj građana spoji na kanalizaciju i vodoopskrbu i mislim da smo onda u sve ovo što smo i ove određene ulice asfaltirali i što projektiramo i uređujemo nove ulice, da smo doista dobar dio posla napravili. I ono na što sam ja bio stalno baziran, upravo djeca, mladi, što više dječjih igrališta, što više sadržaja za mlade, što više poticaja roditeljima, evo, kroz ove naknade za novorođene, kroz ove mjere mi dakle dajemo za svako treće iduće dijete do treće godine života djeteta 500 kuna mjesečno roditeljima, evo, tako da ćemo sigurno... Da ne bude to samo demagogija. Gospodine Ivanoviću, član ste Hrvatske demokratske zajednice, predstavnik unutar stranačke izbori, neću vas o tome pitat, nego me zanima kakve su vaše osobne političke ambicije. Pa, trenutno ne razmišljam. Ja sam sad... Hoćete li ići na drugi gradonačelnički mandat? A gledajte, o tome će sve odlučiti stranka. Ako sam dobar posao napravio prvom mandatu, onda ću vjerojatno ići u drugi. A ako nisam napravio dobar posao, onda neće ići u drugi. Dakle, to će stranka opet odrediti. A normalno, uvijek se mora poslušati bilo građana. Šta građani kažu, jesu li oni zadovoljni s menom ili ne? Ako nisu zadovoljni, onda se moram maknuti. Je li vaše opredjeljenje politika? A gledajte, evo, život uvijek negdje odnese. Trenutno je moje opredjeljenje politika. Tu sam želim nešto napraviti za ovaj grad. Nemam nekih ambicija negdje dalje ići. Doista sam na grad baziran. Nikad nemojte reći nikad. Ali ja sam inače umjetnička duša, muzička duša. Eto, tu se još nisam ostvario. Nadam se da ću i to jednom uživati. To ćemo u nekoj drugoj emisiji. Pa, da, može. Najljepše vam hvala na gostovanju. Hvala vama. Poštovani gledatelji, završila je emisija Konsenzus. Moj današnji gost bio je gospodin Denis Ivanović, gradonačelnik Kaštela. Pratite nas i dalje, uz nas ćete se osjećati dobro, a mi se vidimo za 7 dana.